sredini pozdraviti profesora sa Teološkog fakulteta u Zagrebu i dekana tog istog fakulteta, doktora Tonči Matulića, koji nam je ovih dana u petak i subotu u Bernu, jutro su Langenthal u Bernu i evo ovdje danas kod vas u Tunu. Rodio se 1966. godine na otoku Braču u Postirama. Nakon klasične gimnazije u Splitu i početka teološkog studija u Splitu, nastavio ga je u Zagrebu i završio, te 1992. godine zaredio se za svećenika Hvarske biskupije, gdje je kratko i pastoralno djelovao, a onda je otišao na specijalni studij moralne teologije u Rim, gdje je 1995. godine postigao magistrat, a 1998. godine doktorat. Specijalnost mu je bioetika, koji je specijalizao i u Rimu i u Vašingtonu, a onda od 1998. godine je redovni profesor moralne teologije na Teološkom fakultetu u Zagrebu. Bog nas je u svome sinu, Isusu, nazvao svojim prijateljima. Nije nas nazvao slugama i bilo kojim drugim imenom, nego baš tim da smo mi Božji prijatelji. Doista, zastaje nam dah i pamet kada pomislimo na tu činjenicu da Bog, koji je naš stvoritelj, s kojim se ne možemo ničim uspoređivati, koji nas po svojoj veličini, po svojoj naravi, po svom savršenstvu, po svojoj moći, po svojoj mudrosti, doista u svemu beskrajno nadmašuje. Dovoljno je reći, mi smo stvorenje. I kad kažemo da smo stvorenje, razumijemo da smo tu, ali da nismo trebali biti tu. Mi nismo nužna bića. Mi smo složena, kontingentna bića. Nitko od nas ne može udariti šakom po stolu i reći, ja sam odlučio biti ovdje. I da nas takva bića, ljudska bića, Bog oslovljava svojim prijateljima. I ne samo to, da nas je učinio svojim prijateljima, nego da nam je objavio otajstvo svoje volje. Da nam je očitovao samoga sebe. I to po jednom naumu koji je dobrohotan, koji je upravo prijateljski prema nama, što ga je u svome sinu, Isusu Kristu, tamo već od postanka svijeta, on naumio izvršiti da bi smo mi doista postali Božja svojina, Božji miljenici, Božji prijatelji. Mi dakle ne možemo do Boga drugim putem, doli putem onoga koji je od Boga izišao, koji je od Boga došao i nastanio se među nama, koji je postao jedan od nas, utjelovio se dakle, i u kojemu nam
se je Bog tako divno, tako neposredno, tako jednostavno očitovao. Nema naše zasluge. To je milost. To je ono što nismo zaslužili. Još važnije od toga, to je ono što se ne može sobom zaslužiti. To je ono što samo Bog i jedino Bog u svojoj dobrohotnosti, dobrostivosti, blagonaklonosti, snishodljivosti, čovjekoljubivosti može dati. To je to sredstvo. Milost nas duhovno obnavlja. Ta sila i snaga je obećani duh kojega je Isus najprije obećao, a onda poslao i s kojim je započela ta divna avantura duhovne obnove čovječanstva, duhovne obnove svijeta, koja traje do danas i trajat će dok bude svijeta i vijeka po njegovom obećanju, dok on ponovno ne dođe. Hoće li se tko duhovno obnoviti, može se samo obnoviti ovom snagom. Jedino ona može duhovno obnoviti. Hoće li tko posegnuti za sredstvom kojim želi, s punim povjerenjem sebe duhovno obnoviti, može posegnuti samo za milošću. Da nas milost, i to je ona milost koja se daje na milost, to je ona milost koja spašava, milost koja posvećuje, milost koja ozdravlja, koja liječi. I želi li netko čuti riječ koja duhovno obnavlja? Želi li netko okoristiti se riječi koja ima moć duhovne obnove? Može posegnuti samo za jednom riječi, izgovoriti samo tu riječ, poštujući njezinu gramatiku, poštujući njezinu sintaksu, poštujući ono što ta riječ, koja je vječna riječ očeva, koja je riječ tijelom postala, koja je riječ koja prebiva među nama, koja je riječ osoba, Isus Krist, doista mi se obnavljamo Isusom Kristom, i Isus Krist je naša duhovna obnova. On koji svojom mukom i smrću nadvlada našu smrt, nadvlada naš grijeh, nadvlada našu slabost, našu bezbožnost. I time nas je učinio Božjim prijateljem. Evo, drage sestre i draga braćo, lijepo je osjećati se i slušati milinu tih riječi koje teku iz usta glasonoše Božjega koji kaže: mi smo Božji prijatelji. Ne bojite se, Božji smo prijatelji. Ali ono što je za vas daleko važnije, jer vi niste došli obnoviti ovdje svoju pamet, nego ste se došli duhovno obnoviti, a duhovno obnoviti se, ponavljamo, je obnoviti vjeru, obnoviti nadu i obnoviti ljubav. Evo tu stojimo pred tom činjenicom kako vjera, koja nam uistinu sve ovo daje,
istovremeno osjećamo kao da nam sve to uskraćuje. Jer doista, sada, dok smo tu, Boga možemo samo vjerom gledati. Kad bih imalo sumnja u činjenicu da sada vjerom ne vidim Boga, povukao bih se. Mi Boga gledamo vjerom. Mi Boga slušamo vjerom. Mi Boga osjećamo vjerom. Pa kad me pitaš tko je i što je Bog za nas i u nama, samo je jedan odgovor. Bog za nas i u nama je vjera. I zato duhovna obnova znači obnoviti vjeru da se u meni, u mom doživljaju, u mom iskustvu više nastani Bog, da mogu ga jasnije vidjeti, da ga mogu jasnije čuti, da ga mogu bolje osjetiti. Mi postajemo doista po tom osposobljenju dionici samoga božanskog života. Sam Bog se u nas nastanjuje. I to osposobljenje zove se vjera, zove se nada, zove se ljubav. Doista, samo vjerom i jedino vjerom Boga gledamo. Gledamo ga u čistoći njegova božanstva. Samo vjerom Boga slušamo i slušamo ga u čistoći njegova glasa. Njegov glas koji dolazi u savršenstvu riječi, koju od vječnosti izgovara. Rađa. Kao da osjećam da se duhovno obnavljam. Da dakle možemo svi zatvoriti oči, možemo se svi relaksirati i prepustiti se toj divoti da je nevidljivi Bog, skriveni Bog, odsutni Bog, transcendentni Bog, Bog apsolutni duh, sada vjerom u tebi i u meni, da se vjerom nastanjujem u meni i u tebi i da vjerom u meni i u tebi živim, da vjerom osjećamo njegovu blizinu. Eto, sestre i braćo, sjedimo ovdje kao ljudska bića, a ne pored nas, nego u nama. Ali ne u nama kao da mi njega nosimo, nego u nama tako da on nas nosi. Bog je s nama. Ne da koliko je nas u ovoj dvorani, da je toliko ona puna Bogom, nego ova dvorana jest Bog. Mi smo uronjeni u Boga.
Bog nas doista vjerom, tim darom nezasluženim, tim darom nedokučivim, tim darom milosnim. On nas čini dionicima svoga božanskog života. A time i svoga bogoštovlja. Jer ovo što činimo, duhovno se obnavljamo zapravo, On nas duhovno obnavlja. Jer On je naša duhovna obnova. Da, dragi prijatelji, vidimo da možemo samo jedno, poput stotnika uskliknuti, joj, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Pomozi, Bože, našoj nevjeri da možemo ovo što čujemo našim fizičkim ušima, ali ne možemo vjerovati da je to tako, povjerujemo. Da se u ovom trenutku, jer i ne treba više za to, dovoljan je jedan trenutak, samo jedan trenutak, da se preobrazim, da se obnovim. On je naš Bog. Nitko drugi s njime se ne može usporediti. Daj mi sebe, Bože. Vrati mi sebe, Bože. Daj mi, Bože, svoju ljubav. Daj mi vjeru. Daj mi nadu. Ako je u meni toga premalo, daj mi, Bože, da u meni svega toga bude u izobilju. I daje ti Bog. Činite Bog takvim u ovom trenutku da On nosi tvoju misao i oblikuje je. Da On budi u tebi osjećaj i On sam postaje tvoj osjećaj. Da na tvojim usnama postoji samo jedna riječ u kojoj riječi vidiš da je smisao svih drugih riječi i rečenica i da zapravo bez te riječi sve druge riječi i rečenice su besmislene. Sam život je besmislen. A to je riječ Bog. To sveto uzvišeno ime, ime nad svakim imenom pred kojim će se prignuti i prigiba se sve. I ono na nebu, i ovo na zemlji, i ono u podzemlju. Ne možemo, Bože, znati koliko nam vjere nedostaje. Ne možemo znati koliko nam ljubavi nedostaje. Ne možemo znati koliko nam nade nedostaje. I zato samo i jednostavno i priprosto i ponizno kažemo, nedostaju nam, jer mi doista trebamo. Da, koliko mi, Gospodine, ljubavi treba? Koliko mi vjere treba? Koliko mi nade treba? Istom odgovaraš nam onoliko koliko sam ja. Jer vjera tvoja sam ja. Nada tvoja sam ja. Ljubav tvoja sam ja. Eto, osjećaš li da me vjerom primaš, da me vjerom vidiš, da me vjerom osjećaš? Osjećaš li da sam ja sva tvoja nada? Osjećaš li da ljubav iz koje si stvoren, ljubav
iz koje si spašen, otkupljen, da ljubavi s kojim si preporođen u sakramentu krsta, ljubav koju sam usadio u tvome srcu po potvrdi, po izljevanju Duha Svetoga, da ljubav kojom te hranim u Euharistiji, da zapravo ta ljubav sam ja u tebi i da je to ljubav plemenita, velika, izobilna, da daj mi sebe Bože, vrati mi sebe Bože, ljubim te, ali premalo, vjerujem u te, ali preslabo, nadam se tebi, ali bojažljivo. Ne mogu znati koliko. Nauči me, pomozi mi, da zapravo moja vjera si ti. I imati slabu vjeru, imati slaboga Boga. I imati malo ljubavi, imati malo Boga. I imati slabašnu krhku nadu, imati slabašnog i krhkog Boga. O Bože, daj mi sebe. Vrati mi sebe. Želim svu vjeru, jer želim cijeloga tebe. Želim svu ljubav, jer želim cijeloga tebe. Želim svu nadu, jer želim cijeloga tebe. Bože, daj mi sebe. Vrati mi sebe. Dragi sestri i draga braćo, može nam uzvratiti samo jedno. Sve sam vam dao. Sve sam vam otkrio. Sve što je moje, vaše je. Svu svoju svetinju, svo svoje otajstvo, svo svoje boštvo, svu svoju veličinu, svo svoje veličanstvo, svu svoju svemoć, svu svoju vječnost, sav svoj život vama sam dao. Vas sam učinio dionicima svoga života. Svoje božanske naravi vi jeste zajedničari moga božanskog života. I to sam učinio samo zato. Jer sam htio da vi budete moji prijatelji. Htio sam vam pokazati koliko vas volim, koliko mi je stalo do vas. Da ste vi moja ljubljena djeca. Da. Bože, teško nam je ljubiti i teret nam je ljubav i prijetnja i opasnost nam je ljubav, jer vidimo da smo je nedostojni, da mi nečisti nismo sposobni te ljubavi i dostojni te ljubavi, a opet ti hoćeš da ta ljubav bude u nama, da ta ljubav bude naša. Neka nas tvoja ljubav nosi. Neka nas tvoja ljubav obnavlja. Neka nas tvoja ljubav čini duhovnima. Neka nas ona preporađa. Sada kličem: Bože, daj mi ljubav. A ti mi uzvraćaš: dao sam ti. I opet ću ti dati.
i kada bih razdao sav svoj imutak i kada bih predao tijelo svoje da se sažeže, a ljubavi ne bih imao, ništa mi ne bi koristilo. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. A kad postadoh zreo čovjek, odbacih ono nejačko. Kaže vam, tako će se na nebu biti veća radost zbog jednog obraćenog grešnika negoli zbog 99 pravednika kojima ne treba obraćenje. Kad bismo ne znam što znali, ne znam što posjedovali, ma ne znam kakvi bili poput Švicarske, bili poput 10 švicarski, bili poput svega najboljega u njoj. Ali ukoliko ne bismo ljubavi imali, bili bismo, što? Cimbal, što zveči, mjed, što ječi, ništa mi ne bismo bili. Put je to, savršenstvo je to, ljubavi. Tu Božju ljubav sada motrimo kao kroz zrcalo. Tu Božju ljubav koja je istovremeno i najsavršeniji put, koja je i najviše savršenstvo. Mi sada doživljavamo, osjećamo, primamo vjerom. A da istom i vjera i nada, koje idu uvijek zajedno s ljubavlju, su manje od nje. Ona je najveća. Jer samo ona je vječna. Samo ona će trajati zauvijek. Drage sestre i draga braćo, ali valja nam se naučiti na ovome. Da ta ljubav koja je postala jedna od nas, ta se ljubav utjelovila. Utjelovila se u Isusu iz Nazareta. I ta ljubav išla je u susret svakom čovjeku, jer već po činu utjelovljenja ona se jest na neki način neraskidivo i neopozivo sjedinila sa svakim čovjekom. Ta Božja ljubav nastanila se u ljudskoj naravi. Ta Božja ljubav dala se učovječiti. A put najizvrsniji, savršenstvo najizvrsnije jest upravo da se po toj ljubavi koja se učovječila mi ljudi pobožanstvenimo. Ta ljubav, Božja ljubav prevelika, plemenita, dobrohotna, milosrdna, praštajuća, ona stvarateljica od vijeka, roditeljica, ona čovjekoljubiva, ona snishodljiva, strpljiva, blagonaklona, ona samozatajna, ona nevidljiva, ali tako snažna, božanski snažna, tako mudra, božanski mudra, tako djelotvorna, božanski djelotvorna, vidimo je da ide sada napose onima među nama koji su okaljani po nama, koji se valjaju u kaljuži grijeha po nama, koje mi nazivamo grešnicima, carinicima. Ona se s njima miješa.
ma što miješa? Ona se s njima poistovjećuje. Dolazi u susret. Hita k nama. Sva u žurbi. I sad se raspituju mnogi, videći nju, gdje žuriš? Idem. U Bern. Na duhovnu obnovu. Idem ono šake jada učiniti velikima. Idem ono skupine grešnika, carinika, odmetnika od Boga. Idem ih zagrliti, izljubiti. Idem njihovo kukanje, njihovo stenjanje. Idem njihov loš osjećaj. Idem ih izliječiti, ozdraviti, to jest spasiti. Tamo mi je ta mala grupica izgubljenih. Ostavio sam za sobom sve vas kojima ne treba to. I trčim ususret njima, žurim se. Idem ih staviti na svoja ramena, da ih ponesem kući, u kuću oca svoga. Da, mi što smo bili bezbožni, što smo bili izgubljeni, što smo bili prokletnici i odmetnuti, mi smo nađeni. I velika je radost, radost u kući Božjoj, radost za stolom Božjega blagovališta. Radost koju Bog dijeli s nama zato što nas je On pronašao. Njegova ljubav nas je izliječila i ozdravila. Njegova ljubav nas je otkupila. Njegova ljubav nam je darovala božanski život. Darovala nam je vječni život. Oproštenje i mir. I mi možemo sada u miru Božjemu znati ovo. Bog je prema nama pokazao svoju ljubav ovako. Dok mi još bijasmo grešnici, Krist je za nas umro. Dok još bijasmo nemoćni, Krist je u svoje vrijeme za nas bezbožnike umro. U čemu se i kako se očituje Božja ljubav? Božja ljubav je jedna te ista Kristova ljubav. Kristova ljubav je jedna te ista ljubav Sina Boga živoga, u kojemu prebiva sva punina božanstva, ali koji samoga sebe prinese. On pravedan za nepravedne, on nevin za krive, on istinit za lažne. On je došao nas pomiriti s Bogom, darovati nam Božju ljubav, učiniti nas dionicima Božje ljubavi i po toj ljubavi usaditi u nas novo dostojanstvo, dostojanstvo djece Božje, da smo mi Božja obitelj, da je Bog naš otac, da je njegov sin naš brat, istom naš spasitelj i otkupitelj. I da se sada nalazimo u ovoj svetoj dvorani kao u raju nebeskom i da ovdje se radujemo zato jer smo pronađeni, jer nam je oprošteno, jer nam je darovana ljubav, jer smo preporođeni,
jer smo sada dionici jednoga stola Božje riječi, jednoga stola Božje Euharistije, Kristova predanja za nas. On se miješa s nama. Imamo se i mi pravo miješati s njima. To je naša duhovna obnova, da se obratimo i da znamo da radi obraćenja svakog od nas cijelo nebo se raduje. Sam Bog, Bog Otac Gospodina našega Isusa Krista, raduje se sa svima svetima i mučenima, sa svima anđelima svojim zbog obraćena grešnika. Drage sestri, draga braćo, korizma jest vrijeme obraćenja. Stoga sve stane u jednu riječ. Obratite se i vjerujte evanđelju. To je naša duhovna obnova. Jer na kraju, što ostaje? Samo ljubav. Ljubav jača od smrti, jača od grijeha, jača od tvrdoće našega srca, jača od naših krutosti, uskogrudnosti, jača od naših nevjernosti, jača je od naših svih grijeha, pojedinačnih, skupnih, zajedničkih, osobnih, obiteljskih, kakvi god bili. Ljubav pobjeđuje grijeh, ljubav preporađa naša srca i naše živote. Otvorimo se ljubavi. Ljubav je to nadspoznatljiva Kristova. Ljubav je to koja se dala razapeti na križ da bi nas u tom velikom činu ljubavi učinila dionicima tog novog života iz ljubavi i po ljubavi. Jer upravo idemo u susret proslavi paskalnog tajstva, muke, smrti i uskrsnuća našega Gospodina, koji su i temelj, i izvor, i sadržaj, i smisao naše vjere. Kao što na početku rekosmo, sveto vrijeme korizme jest vrijeme korjenitijeg prijanjanja Gospodinu. I jedini način tog našeg napora da se što više približimo Gospodinu, da što više budemo uz Gospodina, da jednom riječju Gospodin i dalje bude naš put, naša istina i naš život, jest obnoviti vjeru. Evo tako, vjera jest stožerna, glavna, ključna za naš odnos s Bogom. I to ne našom odlukom, da u nekom doista ljudskom smislu svatko od nas vjeruje na ljudski način. Potrebno je, dakle, da mi ponudu vjere, sadržaj vjere, objavu vjere prihvatimo u punoj slobodi, jer vjeru drugačije i ne možemo prihvatiti. Vjera je čisti dar Božje milosti, a jer Bog nama daje milost na milost, jer Bog prema nama pokaza svoju ljubav ovako, dok mi još bijasmo nevjernici, bezbožni, dok se u nama rojila nevjera na nevjeru, Bog je svoga Sina poslao u svijet, ne da nas osudi zbog naše nevjere, nego da nas spasi.
Prionuti uz gospodina znači samo jedno. Obnoviti svoju vjeru, produbiti svoju vjeru, osvježiti svoju vjeru, pomladiti svoju vjeru, da bismo upravo vjerom kojom On dolazi nama u susret, vjerom koju On nama daje, vjerom koju On u nama podržava, vjerom kojom nas On spasava, mogli biti uz gospodina, mogli biti zajedno s gospodinom. Suprotnost vjeri je nevjera. Pa tako u knjizi Ljetopisa čudesno, u tom ljubljenom Božjem narodu, u toj Božjoj milini, kojega je Bog izabrao, kojega Bog odgaja, kojemu Bog daje svoje svete od vijeka, izrečene odredbe kako će živjeti, u njemu se roji, u njemu raste, širi se, ne nevjera, nego nevjera na nevjeru. To znači da je narod ogrezao u nevjeri. Na pitanje tko su oni, lako ćemo odgovoriti. Jer mi obazrivo osluškujući Božju riječ, osluškujući Božju riječ koju je On govorio po ocima i prorocima, u punini vremena izgovorio je samim sobom, to jest poslao je svoga sina koji je vječna riječ očeva u ovaj svijet koji je postao jedan od nas, to je utjelovljena Božja riječ. On je onaj među nama koji je razdjelnica vjere i nevjere. On je onaj među nama koji je razdjelnica pravoga Boga i lažnih bogova. On je onaj među nama koji predstavlja pravo istinsko bogoštovlje, kako se Boga štuje, slavi, kako se Boga moli, kako se s Bogom ophodi. Tako da naša vjera ima svoje ime. Naša vjera zove se Isus Krist. Nikakvo čudo da je to onda kršćanska vjera koja sve prima od punine, od one milosti koja je na milost, od one Božje blizine koja je neshvatljivo Božja blizina, a to je da se Bog u svome Sinu, jedincu, Isusu Kristu, sjedinio s nama, postavši jedan od nas u Isusu iz Nazareta. On je uzeo na se ljudsku narav, tako da njegova božanska narav, On pravi Bog, On svjetlo od svjetla, On Bog od Boga, može svoje božanstvo sjediniti s nama. I tako u Isusu Kristu postaje stvarnost Boga ujedno stvarnost ljudska, ali i stvarnost ljudska postaje stvarnost Božja. U Isusu Kristu Bog i čovjek neraskidivo su povezani. Tako vjera, vjera kojom vjerujemo, nastanjuje u nama upravo Boga. Što je vjera naša? To je ono u što mi vjerujemo. Tko je vjera naša? To je Bog u kojega vjerujemo. Jer nema drugog načina, sestre i braćo, da mi sada s Bogom drugujemo, s Bogom razgovaramo. Nema drugog načina da mislimo da je Bog s nama, da nam Bog pomaže, da se Bog za nas zauzima. Nema drugog načina da osjećamo Božje milosrđe, Božju ljubav, Božje praštanje. Nema drugog načina da osjećamo da smo Božji, da smo Božja djeca, da zajedno tvorimo jednu Božju obitelj, to jest da smo crkva, doli vjerom. Sav naš život, sve naše, nošeno je vjerom. Recite mi vi, kako je moguće da u toj Europi, kršćanskoj Europi, Europi za koju se govori zadnjih desetljeća, da bi se obranila njezina tradicija, njezin identitet, da bi se obranila njezina kultura, da njezin kršćanski krajobraz ne bismo previdjeli, zanijekali, kako to?
da upravo tu, u njedrima crkve, u njedrima kršćanstva, u njedrima kršćanske kulture, započima nevjera. Po prvi puta u povijesti čovječanstva raste nevjera kao masovna, kulturna, društvena pojava. Odgovorite mi na to pitanje. Prošećimo se danas hramovima, bogomoljama ili tiga crkvama diljem Švicarske, pa ćemo vidjeti u odnosu na činjenicu koliko ljudi dolazi Boga slaviti, koliko ljudi dolazi Bogu zahvaliti, koliko ljudi ispovijeda svoju vjeru u javnome bogoštovnom činu, jer pitamo se od čega će živjeti sutra i preksutra ako danas se nisu nahranili, nahranili se Bogom. Kako mogu ustrajati, kako mogu izdržati i kako mogu odoljeti nasrtajima zloga bez Božje sile, bez Božje snage, bez vjere. Pa kad kažemo, joj, žurim vamo, joj, žurim tamo, joj, strka za ovim, joj, strka za onim, joj, više para, nikad dovoljno para, joj, još jedan stan, još jedna kuća, joj, želim ovo, želim ovo. Tako ta strka, to udaljavanje, to ludilo životno. Ma naravno da će se na kraju naći neki popi fratar koji će poškropit tvoj kovčeg i tvoje tijelo položiti u zemlju. Ali koja su tvoja djela? Koja tvoja djela? Blago nama što naša djela su na svjetlosti. Blago nama što evo i u ovo sveto korizmeno vrijeme uspijevamo opredijeliti se za Gospodina i dopustiti da Gospodin, to je vjera naša, da Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, to je vjera naša, još više se nastani u naše živote, još više prosvijetli nas u našim životima, e da bi naša dobra djela svijetlila sjajem upravo vjere. Vjere koja nas spasava. Amen. Ti si nama na spasenje odredio ovo korizmeno vrijeme, da se obnovimo u čistoći srca, oslobodimo od sebičnosti, te u ovom prolaznom svijetu postignemo neprolazno spasenje. Sjetimo se naših pokoja. Evo onoga koji oduzima grijeh svijeta, blago nama jer smo pozvani na gozbu Jaganjčevu. Blagoslovio vas svemogući Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Idite radosni u miru. Mi smo ovih dana nastojali dublje ponirati u tajnu vjere. I to služeći se onim sredstvom koje je istovremeno i sredstvo i cilj naše vjere, a to je Božja riječ, kojoj smo se otvarali da bi ona u nama izvela duhovnu obnovu, pa se i u ovom trenutku otvorimo Božjoj riječi. Probudimo vjeru, jer samo Božja riječ vjeru hrani, vjeru krijepi i vjeru jača. Da bismo ova otajstva Božje riječi i Božjega predanja u Isusu Kristu za nas, dakle, euharistijsku žrtvu mogli dostojno slaviti, pokajmo se za svoje grijehe, da nam se otvori oči vjere, da ga možemo čistim srcem promatrati u ovim svetim otajstvima.
veliki poglavari i narod gomilali su nevjeru na nevjeru, slijedeći gnusna djela krivobožnih naroda. Ali su se oni rugali Božim glasnicima, prezirući njegove riječi i podsmjehujući se njihovim prorocima. Dok se nije podigao gospodnja jarost na njegov narod, te više nije bilo vijeka. Spavili su Božji dom, oborili Jeruzalemski zid i sve otvrde njegove vatom spavili. Milošću ste spašeni, te nas zajedno s njim uskrisi i posadi na nebesima u Kristu Isusu. Tko vjeruje u njega, ne osuđuje se, a tko ne vjeruje, već je osuđen što nije vjerovao u jedinorođenoga Sina Božijeg. Vjera koju mi ispovjedamo, koju mi u sebi nosimo, kojoj se mi klanjamo, vjera kojoj se prepuštamo, doista nije u nijednom svom bitnom dijelu iscijeđena od nas, ona nije učinak nas, nije rezultat naših postignuća i naših zasluga. Doista valja odati poštovanje nama, ljudima koji vjerujemo ili kažemo da vjerujemo ili vjerujemo da vjerujemo, da vjeru možemo prihvatiti samo kao ljudi. A prihvatiti vjeru kao čovjek znači prihvatiti je u slobodi. Prihvatiti je slobodnom odlukom. Jer Bogu objavitelju čovjek može odgovoriti samo umom i voljom, slobodnom odlukom. Božji dolazak nama, naš odgovor Bogu, uvijek je jedino samo vjera. I dokle god smo sada zastrti ovim životom, ovim prolaznim životom, mi s Bogom možemo drugovati, prijateljevati, s njime razgovarati, njega moliti, njega slaviti, njemu se klanjati, doista biti uvjereni da je Bog s nama, da je Bog u našim životima, da nas Bog ljubi, da nas Bog prati, da nas Bog podržava, da je Bog na našoj strani, sve to možemo samo vjerom. Uvijek i jedino ostaje vjera i otajstva vjere kojima mi jesmo u Bogu i jest Bog u nama. I nema drugog načina. Stoga svaka duhovna obnova, svako duhovno obnavljanje jest samo jedno obnavljanje vjere. Ali ne obnavljanje vjere u onome što vjera jest, a to je Bog. Jer Bogu doista ne treba nikakva obnova. Bog, jedan i jedini, vječni, savršeni je Bog. Sveti je Bog i njemu obnove ne treba. Nego kad kažemo da se mi obnavljamo duhovno, a kad kažemo da duhovna obnova jest samo i jedino isključivo obnova naše vjere, onda to znači obnavljamo naš čin vjere. To je vjera kojom vjerujemo. Način na koji vjerujemo. I drugo to znači korjenitije, jezgrovitije, temeljitije prionuti uz ono što vjerujemo, uz onoga u koga vjerujemo. Da vjera je konkretna, da vjera je zapravo utjelovljeni Bog. Bog među nama, Bog s nama.
I onda kako nije sina svoga poslao na svijet da osudi svijet, nego da se svijet po njemu spasi. Zato je naša vjera spasonosna vjera. To je vjera koja spasava. Vjera koja daje spasenje po Bogu, u Gospodinu našemu Isusu Kristu, silom i snagom Duha Svetoga. Stoga, obnoviti se duhovno znači obnoviti vjeru, a obnoviti vjeru znači prionuti uz onoga koji je vjera naša, uz otajstva što nam ih On ostavi za naše spasenje, uz njegovo utjelovljenje, uz njegovo skrovit život, uz njegovo javno djelovanje, propovjedanje radosne vijesti o Božjemu kraljevstvu, koje propovjedanje je pratio čudesnim znamenjima, čudesnim znakovima i njegovo dragovoljno predanje u muku i smrt na križu. Njegova smrt, njegov silazak nad pakao u tamu groba, njegovo slavno uskrsnuće u kojemu ga je Bog, jer mu je bio vjeran do kraja, potvrdio, verificirao. On ga je oživio treći dan i postavio ga za našega Krista i našega Gospodina. Eto, ta velika otajstva naše vjere, vidimo da su zapravo otajstva Božja, da su to otajstva Sina Božjega, da su to čudesna i velika djela što ih Bog za nas učini u svome Sinu Isusu Kristu. Stoga obnoviti se duhovno uvijek znači samo to, obnoviti vjeru. A obnoviti vjeru znači samo to, prionuti uz Gospodina tješnje, prionuti uz otajstva vjere korjenitije, jezgrovitije i shvatiti vjeru u onoj mjeri u kojoj se vjera da razumjeti, a dade se razumjeti doista, jer Bog u punini vremena poslao je svoga Sina koji je bio Bog s nama i koji je do vijeka ostao Bog s nama. No, to je vjera. Kad molim, vjerom molim. Kad slavim, vjerom slavim. Kada primam sakramenat, vjerom ga primam. Što god činim u svome životu, vjerom činim. No postoji jedan dio nas, taj dio nas zove se naš ljudski život ovakav kakav jest, sazdan ovako kako jest, organiziran kako jest, koji brige i muke muči svakodnevice, da u toj stvarnosti našeg ljudskog života ostaje veliko pitanje gdje se to pokazuje, gdje se to očituje. Vjera. Gdje to moj rad, moju obitelj, moj brak, moj odgoj, moje stjecanje, moj odmor, moje radovanje, moje tugovanje, moje jesti i piti, moje spavati i odmarati se, moje putovati i mirovati, moje biti ovdje i biti tamo. Gdje to doista sav taj moj ljudski život nosi vjera? Jer doista mi smo poput rešeta, a rešeto poput cjedila, a cjedilo po samoj svojoj definiciji zapravo je takvo da propušta. Tako i naš život ima puno prostora, ima puno događaja, ima puno vremena u kojemu bez ikakvog uvijanja, bez ikakvog sustezanja, valja reći, propušta. Propušta jer je vidljivo da zapravo život naš
u cjelini život naš ostavlja dojam da i nije nošen vjerom, da i nije nošen onim što ta vjera u našem životu jest, jesti i piti, spavati i odmarati se, raditi, mučiti se, putovati, živjeti, odgajati, izobražavati se, stvarati, stjecati, štedjeti, trošiti, da sav naš život zapravo je vjera. Jer drugačije ne može biti. A ipak, kada vidimo da smo uvijek negdje na početku, negdje uz kraj puta, negdje na stramputici, negdje na pola puta, netko umoran, netko nezainteresiran, netko ravnodušan, netko više ne zna što bi s tom vjerom, netko misli da je dosegnuo vrhunce vjere, netko misli da je vjera samo nedjeljna misa, netko misli da je vjera samo primiti svećenika u kuću, netko misli da je vjera samo primiti sakramenat. Eto tako, mi smo zapravo zatečeni u toj činjenici da ima prostora u našim životima korjenitije, jezgrovitije, dublje, temeljitije dopustiti da vjera zahvati naš život. Jer ono čemu nas Božja riječ danas poučava ostavlja nas ne samo s otvorenim ustima, nego nas ostavlja zatečenima u jednom te istom problemu, problemu s kojega je mučio izabrani narod. Narod ljubljeni Božji. No, drage sestri i draga braćo, taj vjerni narod odjednom postaje nevjerni. Tako i glavari svećenički i narod gomilali su nevjeru na nevjeru. To će reći, ogrezli su u bezboštvu. Oni su svojim životom pokazali da postoji prečih briga, da postoji hitnijih poslova, da postoji čak mogućnost da se radije oslonimo na uvjerenja, stavove krivo božačkih naroda, da radije povjerujemo kako su u pravu bankari, kako su u pravu poslodavci, kako su u pravu oni koji nas svojim zakonima, svojim propisima, svojim pravilima sve to više udaljavaju od središta vjere. Tako mi još uvijek onako kako tako, poput rešeta, jesmo vjernici, ali zapravo u nama se gomila nevjera na nevjeru i mi samo pristajemo na pravila, na uvjerenja krivobožačkih naroda, poganskih, i da kako oskvrnjujemo vjeru u samima sebi. Pogledaj se za sobom i vidi što ti zapravo svojima ostavljaš za sobom. Vratit ćemo se na tu misao ostaviti nešto za sobom, no ostajemo sada na činjenici Božjeg izabranja, na činjenici Božje odluke da On izabire narod, da On narod okuplja, On ga odgaja i u punini vremena zalaže sebe samoga za taj narod, da mu pokaže koliko mu je stalo do svog naroda, do svakog čovjeka u tom narodu, sina svoga predaje. No, dokle može Gospodin biti strpljiv? Starozavjetni pisac ljetopisa kaže da je u jednom trenutku se razjario, da je postao srdit. Ono što znamo sigurno vjerom, da jarost Gospodnja je savršena jarost, da srdžba Gospodnja je sveta srdžba, da ona nije nasilna, ona nije zatornička, ali da je još svejedno jarost i srdžba. Po tome što svi narodi europski svoj identitet, svoju povijest, svoju tradiciju, svoju samobitnost, to biti europski narod, broje od dana svoga krštenja. Dakle, kršćanstvo je to koje oblikuje svaki europski narod. Hoćeš naš hrvatski od stoljeća 7., hoćeš li poljski od stoljeća 9. i da dalje ne nabrajamo. To je ono što određuje kao samobitnost u najboljem izdanju,
izdanju da smo položeni na korijen vjere, da smo položeni po korijenu vjere na samoga Boga i da smo na Bogu gradili našu povijest, našu tradiciju. No, tako to izgleda danas u knjigama, ali tako to nije u stvarnosti našoj europskoj danas. Jer Europa je istom koljevka iz njezinog njedra, iz njezinog srca, izišlo je ono što je po prvi puta u povijesti čovječanstva, onoj pisanoj i zabilježenoj i onoj koja to nije, pokazalo se upravo to nevjera. Ateizam kao masovna društvena i kulturna činjenica, kao da bismo rekli da ono rešeto je i više od rešeta. Da ta Europa je postala u jednom trenutku porozna, da je postala plitka, da je jednostavno sebe otrgnula od tog korijena. Jer nikada nigdje na meridijanima i paralelama u svim kulturama i civilizacijama čovječanstva jedino na što se Bog čovjek oslanjao je Bog. Kakav on god bio, mi znamo da nam se Bog, kakav on doista jest, jedan i jedini pravi jedincati, objavio i objavio se u punini vremena na način da nam je pokazao sebe u ljudskom obličju. Isus velim iz Nazareta, on je Kristi gospodin, jedinorođeni sin Boži. Ta Europa koja je sazdana na Bogu, koja je sazdana na vjeri, iznjedrila je, ponavljam, ono što je nečuveno, što je nepoznato u cijeloj povijesti čovječanstva. Da se čovjek odmeće od Boga, da čovjek odbacuje Boga, da čovjek gradi svoj život bez Boga, zakone donosi protiv Boga, gradi ljudski život koji se opire Bogu. Njegova srdžba je križ Kristov. To je skandal, to je sablazan Židovima, to je Grcima ludost, a nama spašenicima je doista jedino što imamo, raspeti Krist koji nas nosi. I vidi čuda da je taj isti gospodin koji je prepustio narod svoj svome usudu, rekavši vi ste to izabrali, vi hoćete ići tim putem, idite, što majci i ocu nakon dugogodišnjih uvjeravanja svoje djece da se krivo nasađuju, da krivim putem idu, da bi trebala poštivati neke vrednote, da bi trebali poštivati neki put kojim će im donositi sreću i blagostanje, koji nisu sreća i blagostanje novca i karijere, nego sreća i blagostanje punog i radosnog srca. Kad se umore, onda kažu, idi, idi svojim putem. I k tome još daju i dobar džeparac da ih bolje i brže upropaste. Naravno, gospodin, tako on diže ruke da bi ponovno prigrlio rukama sve nas. Šalje vidi koga? Poganskoga kralja Kira, Perzijskoga. On koji je poganin, on koji veze nema sa izabranim narodom, on koji ne ispovijeda vjeru u jednoga pravoga Boga, oca Abrahamova, Izakova, Jakovljeva. On kojemu Bog nije govorio njemu po ocima i prorocima, njega podiže i kaže, diži se ti, budi moj sluga, izvedi moj narod iz ropstva. Tako nikad, vjerom gledano, vjerom doživljavamo, nije isključeno, sestre i braćo, da će se iz pepela podići, kao što to Ivan Krstitelj u svom proročanstvu kaže, vi kažete da ste djeca Abrahamova, da je vaš otac Abraham, kažem vam, gospodin može od ovoga kamenja podići djecu Abrahamovu. Tako da iz ovoga što je sprženo, spaljeno, iz ovoga što je obezvrijeđeno, obescijenjeno, iz ovoga što je pogaženo, iz svega onoga što nam je kroz nas krao, kroz sita, kao kroz rešeta prošlo i popadalo te svetinje po podu, Bog može podići opet svoju djecu. U to najdublje vjerujemo. Vjera naša je naše spasenje. Vjera naša je sve što može ponijeti naš život i dati našem životu onaj pravi ukus, onaj pravi miris. To je ono svjetlo. Stoga,
naša djela, naša djela koja mi činimo i koja kažemo da su dobra djela. Nemamo nikakvih problema umom našim vidjeti dobro djelo, ali jedino dobro djelo. Jedino dobro djelo koje je dostojno zvati se dobrim djelom. Jedino dobro djelo koje je dostojno zvati se dobrim djelom iz kojega onda rastu sva druga dobra djela je djelo vjere u nama. Naša djela koja mi činimo, mi, novi ljudi što smo na novo stvoreni po Bogu u Isusu Kristu snagom Duha Svetoga, mi u kojima je mrtav stari čovjek Adamit, buntovnik, odmetnik, bezbožnik, mi što sada živimo iz vjere, vjere u Boga Oca, gospodine našega Isusa Krista, činimo samo dobra djela vjere. I to kaže Pavao u Efežanima. To je Božji dar, da se ne bi slučajno netko od nas umislio da čini neko veliko djelo. Nitko od nas, sestri i braćo, ne čini neko veliko djelo. Sve što činimo, Bog čini u nama. Pozivam vas toga. Obnavljajući se duhovno, a to znači obnavljajući našu vjeru, a to znači obnavljajući našu vjernost Bogu, našu pripadnost Bogu, našu biti u Bogu i naše Božje biti u nama, da doista dopustimo da Bog u nama izvodi i htjeti djelovati. Da Bog koji nas je u Kristu na novo rodio, da Bog koji nas je u Kristu sa sobom pomirio, da Bog koji nam je Krista dao za put, istinu i život, da Bog koji je bogat milosrđem, koji je strpljiv, koji je blagonaklon, koji je čovjekoljubiv, koji je toliko za čovjeka, toliko je slab na nama, da predaje samoga svoga sina za nas, da nam, evo, Bog postane naš život. Da ne postoji djeličak našega života koji bi bio izvan Boga. Da ne postoji ništa što bismo u životu činili, a da ne oslanjamo na Boga. Da nam Bog bude, ponavljam, htjeti i djeti. Jer onda živimo na svjetlu. Jer On koji je svjetlo istinsko, koje prosvjetljuje svakog čovjeka, zapravo učinit će nas ljudima svjetla. Ako je na svjetlu, taj je od istine. Ako je od istine, taj je Božji. Evo, sestri i braćo, u ovo sveto korizmeno vrijeme, neka nas vjera, vjera naša, koja je sve naše, naš život, naše biti, naše postojati, sve naše, naše raditi, naše misliti, naše odgajati, naše stjecati, naše trošiti, naše graditi. Vjera naša koja je činiti dobro, vjera naša koja je činiti žrtvu, vjera naša koja je putovati, koja je odmarati se, koja je piti, jesti, vjera naša da bude naš život i da u našem životu više ne bude pora ni spora, da više ne bude pukotina, da naš život ne bude poput sita i rešeta, nego da doista život naš bude cjelovit, cjelovit u Bogu i da Bog u nama bude cjelovit, a ne tek prigodan, a ne tek prigodničarski, e da bismo mogli naravno onda živjeti tu milinu. Doista, sestre i braćo, što govorim, iz vjere govorim. Doista vjera koja govori, govori od Božje riječi. Mi koji smo s Bogom pomireni u Isusu Kristu, postali smo dionici tog novog života. Zazivam Boga, Boga Oca gospodina našega Isusa Krista, neka njegovo svjetlo vas prosvijetli, neka njegov duh vas nastani, neka vas On kao i do sada duhovno obnovi, da biste mogli uživati milinu Božju. Boga, sicutes dives et in misericordia, Bog koji je bogat milosrđem, koji nas je tako uzljubio u svome sinu, da ta činjenica postaje neraskidiva. Sve drugo je uzaludno. Čak i ako nam se na životu, našem pojedinačnom, to tako i ne pokaže, vjerujte mi, sve je uzaludno, jer onamo sa sobom ponosimo što? Samo dobra djela. Samo se dobra djela onamo računaju, a znajte već sada, jedino dobro djelo iz kojega svako drugo naše dobro djelo prijima dobrotu i djelotvornost, jest djelo vjere naše. Zato neka živi vaša vjera, neka se obnavlja naša vjera. To je naša duhovna obnova. Bože, Ti nas duhovno obnovi. Amen.
Molimo te, smiluj se svima nama, da zapremo obitelj vječnog života. S blaženim Otcem, Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo u Isu Hristu, tvojome sinu. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Pružimo znak toga mira jedan drugome. I Gospodin reče Samuelu, ustani, pomaži ga, ta je. Samuel uze rog s uljem i pomaza ga usred njegove braće. I duh Gospodnji obuze Davida od onog dana. Riječ Gospodnja. Spalili su Božji dom, oborili Jeruzalemski zid i sve utvrde njegove vatrom spalili. Postali su robovi njemu i njegovim sinovima. Dakle, nije nastalo Perzijsko kraljevstvo. Svjetlost je došla na svijet, a ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost, jer djela su im bila zla. Uistinu, tko god čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi k svjetlosti, da se ne razotkriju njegova djela. Sjećamo se da su, dok je Mojsije boravio na brdu Sinaju, na kojemu mu se sam Jahve, Bog, objavio i kao potvrdu i svjedočanstvo i pečat te objave dao mu dvije ploče, 10 Božjih zapovjedi, da je narod dolje postao tako nezadovoljan da se posvema odmetnuo od Boga i da je od zlata i metala kojeg su imali sa sobom izlio takozvano zlatno tele, kojem su mu se onda počeli klanjati kao svome novom božanstvu. Znamo kad je Mojsije sišao da je onda bacio dvije ploče od bijesa
koje su bile slomljene. Evo tako, to su neke zgode kojih smo se kratko prisjetili upravo da se možemo smjestiti u kontekst povijesti spasenja na kojega se Isus u razgovoru s Nikodemom sada poziva. Evo, čuli smo u onom kratkom odlomku iz knjige Ljetopisa kako upravo oni koji su bili, kojima je bila povjerena zadaća voditi narod, svećenički glavari i narodni, a onda i sam narod, zapravo su se odmetnuli od Boga. U njima se rađala nevjera na nevjeru i oni su se priklanjali krivobožačkim narodnim običajima. Dakle, onome što bismo danas jednostavno rekli da su zapali u nevjeru, da ih je jednostavno zavela nevjera. I izazivali to u Bogu išta takvo kao što pisac knjige Ljetopisa kaže: jarost, srdžbu, bijes. Dakako da je to ljudski govor. Dakako da taj ljudski govor ne može pobjeći od čisto ljudskih predođaba, ali nema nikakve sumnje da postoji u Bogu sveta srdžba, da postoji u Bogu sveta jarost, da postoji u Bogu sveta ljutnja. No ono kako on iskazuje ljutnju, jarost i srdžbu prema nama, pokazuje on upravo na križu, na križu na kojemu je razapet njegov ljubljeni sin, jedinorođenac, Isus Krist. A što mi to imamo, a da nismo primili od Boga? Što to mi sebi umišljamo da imamo, a da nam Bog nije dao? Tko je to od nas odlučio doći na ovaj svijet? Neka digne ruku. Ne postoji takav. Nitko od nas se nije odlučio roditi. Nitko od nas nije izabrao vlastite roditelje. Nitko od nas nije izabrao ništa od onoga što ga bitnom određuje. Mi smo izabrali zvanje, posao, mi smo izabrali životnog partnera. To su naša izabranja. Ali ta izabranja ne određuju nas u bitnome, nego ono što mi u bitnome jesmo, sve smo primili na dar. Evo, tako se Bog srdi da je on ipak poslao svoga sina, jer je on tako ljubio svijet da ni mi, nitko pojedinačno, kad bismo tisuće godina živjeli, ni mi svi zajedno, kad bismo ovog časa sve snage umne i voljne udružili, ne bismo mogli doumiti koliko Bog nas ljubi, koliko Bog ljubi svijet. A kolika je ta ljubav, može se razumjeti samo iz onoga što je on iz te ljubavi učinio za nas, a to je da je poslao svoga sina, jedinorođenca, u ovaj svijet, da ni jedan koji u njega vjeruje ne bude izgubljen, ne propadne, nego da ima život vječni, dakle da se spasi. No naravno, mi znamo, sestri i braćo, da to nije bajka. Mi znamo da to nije legenda. Mi znamo da najrealističkija i najgorča povijest, povijest o kojoj govorimo, svjedoči da jedinorođeni sin, ljubimac, vječna riječ očeva, ljubav Božja utjelovljena u ljudskome obličju, koje je uzela ljudsku narav u Isusu iz Nazareta, da je bila odbačena od ljudi, da je bila prezrena od ljudi. Dakle, vidimo koliko to mora polučiti srdžbe, jarosti u onome ko nam je sve dao, u onome kojemu sve dugujemo, da mi njega, koji nam onda daje samoga sebe, ono najbolje,
sam svoj život nam daruje. Život svoga sina jedinca nam daruje. U životu svoga jedinca prihvaća naš život, jer on je istovremeno i sin Boži i sin čovječi. On je istovremeno i pravi Bog i pravi čovjek. I ne samo pravi čovjek homo verus. On je istovremeno homo perfectus, savršeni čovjek. Dakle, nema nekog čovještva. Nema neke vizije čovjeka koja bi mogla zadovoljiti ljudsko srce. Ne, doli onog koje nam je dano u Isusu Kristu. Jer on je savršeni čovjek. On je mjerilo ljudskosti. I tko vjeruje, čini djela koja su primjerena vjeri. Njegova djela se vide. Jer onaj tko vjeruje živi na svjetlu, a ne u tami. On ništa ne skriva. On ništa ne treba tajiti od drugih. Sve njegovo je na svjetlu. Jer svjetlo istinsko koje dođe na svijet prosvjetljuje svakog čovjeka, sve ljude i svako naše djelo se vidi. No ovdje treba biti oprezan, pa ne misliti da su to naša dobra djela koja mi inače činimo. O tome se ovdje uopće ne radi. Nego se ovdje radi o tome da činimo djela vjere. Jer djelo vjere je najveće dobro djelo. I svako naše drugo dobro djelo koje mi činimo, svoju dobrotu, svoju Bogu ugodnost, svoju čovjekoljubivost, crpi upravo iz djela vjere. Zato ukoliko sva naša djela, sav naš život ne nosi vjera, ukoliko u nama djelo vjere ne proizvodi svako drugo dobro djelo, naša djela su jalova. Mi se po tim dobrim djelima, ma koliko bila velika, nećemo spasiti. Tim dobrim djelima ne može nitko među nama garantirati vječni život. Samo vjera. Drage sestre i draga braćo, radost je da možemo opet u ovom korizmenom svetom vremenu prionuti obnovi naše vjere. Podsjetiti sami sebe na silna djela što ih Bog učini za nas i na najsilnije djelo kojeg smo mi dionici, a to je djelo vjere. Da vjerom je Bog u nama, da smo vjerom mi u Bogu, da vjerom činimo dobra djela. Pa evo, sestri i braćo, u ovom korizmenom vremenu kada obnavljamo vjeru, to znači korjenitije, temeljitije, sveobuhvatnije, jezgrovitije prijanjamo uz Gospodina, uz Boga, uz Isusa Krista, uz njegovo sveto evanđelje, da znam da zapravo sve što mi vjerujemo je Bog, sve što mi vjerom ispovijedamo je Bog, sve što mi u životu vjerom činimo je Bog, jer Bog po svome sinu Isusu Kristu doista sjedinio se s nama, on koji je postao jedan od nas među nama, i mi vidimo to silno djelo vjere što ga je Bog učinio u svome sinu Isusu Kristu, da nas nije došao osuditi, da nas nije došao tlačiti, da nas nije došao ponižavati ni kažnjavati, nego da nam je došao pokazati svoju ljubav. Pa zato ljubimo ga. A najprije ćemo ga ljubiti djelima vjere, tako da naši životi svijetle vjerom, da blješte vjerom, i tada će se Bog u našim životima pokazati onakvim kakav on jest. Dok to nije tako, imamo vremena obnavljati se. I evo, korizma je opet prilika da se obnovimo. Obnovimo se. Amen. I Duha Svetoga, Gospodina koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednom svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem se sunce mrtvih i život budućega vijeka. Amen.
za nas, da nas sabrane na ovoj svetoj misiji, da naša vjera bude plodna u iskrenosti molitve i u svjedočanstvu Tvoje ljubavi prema svakome čovjeku, molimo Te. Gospodine, usliši nas. On je ljudski rod iz tame priveo k svjetlu vjere, a nas, robove staroga grijeha, novim rođenjem iz krsne vode uzdigao je na dostojanstvo Božih kćeri i sinova. Mir Gospodin i obazati se svima. I s duhom Tvojim. Pružimo znak toga mjera. Evo jaganca Božeg. Evo onoga koji oduzima grijeh svijeta. Blago nama jer smo pozvani na gozbu jaganćevu. Naša je tradicija misije da mi uvijek ove malo općenite stvari kao što su samostani i ovakva svetišta pomažemo. Već 10 godina biramo račita mjesta. Ove godine smo odlučili se Udbinu. Ne samo da novac skupimo, nego ga i osobno odnesemo i tamo se susretnemo. To će biti ove godine, kao i uvijek, zadnja nedjelja u 7. mjesecu, 26. 7. pučka misa u 11 sati. Javite se koji će htjeli doći. Hvala vam da ste danas došli ovakvom lijepom broju i poslije svete mise pozivamo vas na korizmenu juhu. A profesora molim još na kraju da nas blagoslovi. I stoga ti se nebesa i zemlja klanja, novu pjesmu tebi pjevaju. A i mi te sa svim anđeli, anđeoskim četama, veličamo bez prestanka. Bioetika je jedna relativno mlada znanstvena disciplina. Svojih 50-ak godina, 55, ako se govori o tome od kako se pojavio sam pojam, novoskovani pojam, neologizam, bioetika. Dakle, gdje se pokušava povezati ono što se je mislilo da se od samih početaka ljudskog mišljenja, pogotovo našeg zapadnog mišljenja, uvijek je bilo povezano. To je bios, život i etika. Bioetika, dakle, koja je htjela povezati te dvije stvarnosti, život i etiku, odmah je ukazala da je posrijedi jedno specifično povezivanje, a to je razvoj biomedicinskih, bioloških znanosti stopljenih s tehnikom, gdje je došlo do ogromnog napretka, odnosno utjecaja na sam život, iskorištavanja života, ugrožavanja života, i to u kompleksu cijele biosfere, evo, zahtijevalo je jedno specifično etičko promišljanje o tom napretku u području biomedicinskih, bioloških znanosti, jer se uvidjelo da ukoliko se takvim ritmom ide naprijed, da se može ugroziti i sam opstanak života i sam opstanak čovjeka. Dakle, kao znanost koja bi služila tome da mi moramo voditi računa kako
sačuvati život, a onda i ljudski život u budućnosti. Gdje se je to vidjelo? Rekao sam, generalno, to je enormni biomedicinski napredak. To su već tada naznake u području primijenjene biologije, genetičko inženjerstvo. Možemo navesti banalan primjer. Mi smo mogli ovako misliti, mi imamo naftu, ili imamo plin, ili imamo šume, drvo, dakle, bilo koji prirodni resurs, idemo ga iskorištavati. Na kraju se ispostavilo da neograničeno iskorištavanje prirodnog resursa ugrožava sam opstanak. Zanimljivo je da se taj fenomen bioetike pojavljuje upravo onda kada ono što zovemo danas bioetičke teme, bioetički izazovi, bioetički problemi postaju društveno relevantni, a postaju društveno relevantni putem ozakonjivanja određenih zahtjeva, kao što je recimo od 68. godine u Velikoj Britaniji, pa kasnije 73. u SAD-u, 75. godine u Italiji, odnosno Francuskoj, pa 78. godine u Italiji, dakle, ozakonjenje pobačaja. U nekim zemljama već europskim je ozakonjena i aktivna eutanazija ili liječnički potpomognuto samoubojstvo. I da kako, poznata je ovdje centar Dignitas, gdje imamo paradoks da institucija koja u svom nazivu nosi dignitas, dostojanstvo, ona pruža usluge, pruža usluge namjernog skraćivanja života. Da mi nismo gospodari života i mi nismo vlasnici života, život je nama na dar, nitko od nas nije odlučio roditi se. Svi smo mi, dakle, već iz te činjenice vidimo da smo život primili na dar i da smo dužni taj dar života u sebi i u drugima čuvati kao nešto najdragocjenije, kao zjenicu oka svoga. Kako je sada u samom školskom sustavu vjeroučitelj sam prihvaćen, kad govorimo o našem hrvatskom kontekstu, ja ne kažem da u drugim europskim zemljama ne postoje drugi razlozi da se možda na vjeroučitelja gleda ovako i onako. Pogotovo u zapadnim zemljama da ga se može gledati malo prijekim okom zato što on ima mandat crkve, poslanje crkve. Vjeroučitelj se nije zaposlio u školi javivši se na natječaj, i to je točno, ali on treba imati poslanje crkve, mandat crkve za taj posao. Dakle, da to može biti razlog u zapadnim zemljama. Kod nas je slučaj taj da hrvatsko društvo je postkomunističko društvo, da je snažan naglasak komunistički sustav stavlja upravo na odgojno-obrazovni sustav i da uvjet da bi se, dakle, radilo kao pedagog, kao učitelj, nastavnik, profesor u osnovnim, odnosno u odgojno-obrazovnom sustavu je bilo upravo biti na neki način pripadnik tog komunističkog establishmenta. 1990. godine trebalo je osuditi komunizam kao zločinački, bezbožnu ideologiju. To je trebalo prvo. A onda je trebalo da one koji su bili vinovnici i zagovornici toga, trebalo ih je maknuti iz društvenog okvira, i to je to. Problem je, ja bih radije ovdje rekao, problem je sa teologom u crkvi. U crkvi u Hrvatskoj mislim da teolozi obavljaju samo ono najminimalnije što se misli da trebaju obavljati, a to je poučavati mlade ljude koji se spremaju za vjeroučitelje ili za svećenike, i to je to. Dakle, nema govora da se od tebe očekuje da ti kao teolog, znanstvenik, kritički promišljaš, da iznosiš kritičke analize, kritičke uvide, da sudjeluješ u svim mogućim javnim debatama, da otvaraš nove teme u crkvi. Mislim da u Hrvatskoj to nije slučaj. A kad kažemo ulozi teologa kao znanstvenika, onda ne mislimo na jednoga kurota kojega je biskup postavio da mu uči buduće svećenike i buduće vjeroučitelje. Iako će netko reći, pa ko vam brani?
Ma nije točno. Mi smo stvorili takvo ozračje, mi smo stvorili takvu atmosferu da se to ne očekuje da mi kritički propitujemo crkvene fenomene, da mi kritički propitujemo izazove koji su tu pred nama. A onda, da kako? Da to ostavlja onda traga na naš habitus i na to kakvu ulogu mi imamo, kakvu teolozi kao znanstvenici ulogu imaju u društvu. Jer nisi onda vjerodostojan. Jer za društvenu zbilju te neće niko ništa ni pitat ukoliko on vidi da ti nemaš kritičku svijest prema tebi samome, prema onome što je tebi vlastito. Vratiti čovjeka onom najboljem u njemu, onom najizvornijem. U konačnici podsjetiti čovjeka da mu je potreban Bog, da mu je potrebna vjera da bi on gradio jedno kvalitetno, zdravo društvo. I u protivnom se izlaže opasnosti da stvara privid. Da stvara privid. Vi možete imati društvo blagostanja, ali vi imate neograničenu količinu nezadovoljnih ljudi, frustriranih ljudi, kojima treba pomoć sa svih strana. Onda, kako im je, oni nemaju vremena niti zatražiti pomoć. Onda im je najlakše pokupovati tablete za antistres, za antidepresive i tako dalje i misle da rješavaju svoje probleme, a oni rješavaju svoje probleme. Zašto? Zato je sve pet. Čovjek razvija svoj genij, čovjek razvija svoje talente, on otkriva, on usavršava, on stvara društvo blagostanja. Ali što će ti društvo blagostanja kad je sam čovjek nezadovoljan, kad je frustriran, kad je pod stresom, kad je dezorijentiran? To, evo, ja mislim da je potrebno graditi na solidnom temelju. Depopulacija koja se ogleda, dakle, u činjenice da mladi ljudi odlaze. Ali s druge strane imate demografski slom Hrvatske. Mi govorimo o zadnjih 13-14 godina. Najprije smo krenuli sa 3,5 tisuće gdje je bilo manjka rođenih u odnosu na broj umrlih. Do sad smo već došli na 10-11 tisuća manje rođenih od broja umrlih u Hrvatskoj. I to svakako dramatično da je populacija. Mi imamo neke sredine koje se više nikada sami iz sebe biološki neće obnoviti. Jer jednostavno nema ko biološki obnoviti. Ono nešto mladih je otišlo. Oni koji su tamo ostali su uglavnom starija generacija koja je izišla iz fertilne dobi, oni više ne mogu rađati i to je to. Dakle, te sredine su osuđene na izumiranje. I to je zastrašujuće. Dakle, pozvao bih prvo na one koji imaju uvjete rađanja da rode djecu, da se ne boje života. I znam da je ovo, rekao bih, ono idealističko, pomalo naivno pozivanje, ali druge nam nema. I s druge strane, oni koji su odgovorni na vlasti, u politici, u gospodarstvu, da zapravo počnu se brinuti za zajedničko dobro. S našim hrvatskim narodom u iseljeništvu, ja mogu reći samo imam lijepa iskustva. Ono što ja mogu primijetiti, da se snađu, da se zaposle, da su radišni, da su, rekao bih, lojalni građani, da nisu problematični, to se više radi o izuzecima, da će ih svugdje pohvaliti kao lojalne, kao radišne, kao povjerljive. Dakle, sve one vrednote za koje bismo željeli da ih pokazuju sunarodnjaci doma, gdje nije slučaj. I čak se može se skupocijeno auto zaraditi u inozemstvu, položiti skuplje vozački nego što je tu u Hrvatskoj u inozemstvu, ali kad i sve pet u inozemstvu, kad se dođe u Hrvatskoj, proleti će se i kroz crveno, neće se poštivati brzina, vrijeđat će se policajca kad zaustavi i traži očitovanje o prekršaju i tako dalje. Čovjek se pita, čekaj, pa to je jedna te ista osoba. Evo, kao da je tamo prčija. I zato bih mnogim našim iseljenicima poručio neka radije ostanu u useljeništvo nego se vrate u svoju pradomovinu, a onda se ponašaju ko banda. Jer smo očekivali da su barem malo se kultivirali. Evo, to bih poručio. I druga stvar koja je nesumnjivo važna, da bih silno volio kad bi se naši Hrvati, Hrvatice u iseljeništvu više htjeli profilirati u, recimo, društvene elite. Da se više etabliraju u sveučilišnim, znanstvenim, čak da se više etabliraju u kulturnim, da budu prepoznatljiviji.
i to. Zasigurno ih ima more takvih u biznisu, zasigurno ih ima more takvih na nekim srednjim razinama poslovanja i to nema, no mislim da se na prstima jedne ruke mogu brojiti u vrhunskoj znanosti, na sveučilištima, evo, to bih rekao, jer to Hrvati imaju, taj talent, tu sposobnost, te kvalitete, ali izgleda nemaju ambicije. Kao da visoke škole, kao etablirati se po sveučilištima, po znanstveno-istraživačkim institucijama, ne čini se baš. To su izuzeci, to nisu neka redovita pravila, evo ja bih doista volio da je toga više, tada ćemo moći spajati i našu domovinsku znanost, naša domovinska sveučilišta sa stranim sveučilištima, kada naši sunarodnjaci budu vidljiviji, zastupljeniji, prodorniji u tim sferama.